Imali smo sastanak, to sam vam i potvrdio, to nije sporno, to je poznato. Međutim, dogovorili smo se i toga se ja čvrsto držim i to vam je poznato kad sam ja u pitanju, da će svaka politička opcija sa svakog sastanka kojeg imamo davati izjave o svojim pozicijama. Ja neću, ne mogu, niti želim govoriti u ime drugih. Svatko zna koji je naš prijedlog. Mi smo naš prijedlog prezentirali drugim strankama koje su do 14. ožujka ove godine činile saborsku opoziciju, a nakon toga su na ovim izborima ušli u novi saziv Hrvatskog sabora i na svakome je da razmotri i onda donese odluku. Mi smatramo da je u ovom trenutku prilika da Hrvatska napravi određene iskorake i po pitanju borbe protiv korupcije i po pitanju borbe za medijske slobode, a nakon toga su sve opcije na stolu, pa i ponavljanje izbora. Za što smo mi u SDP-u spremni?